Za početak, od 250 ml vrhnja odvojimo 50. 200 ml stavljamo kuhati, a u ostalih 50 ml stavljamo prah za puding i 1 vanilin šećer. Sve to dobro promiješamo. Kada vrhnje počne kuhati, smanjiti temperaturu na laganu, maknuti posudu s ploče i umiješati zamutjeni puding. Zatim vratimo na vatru i miješamo dok se ne zgusne. Skloniti s ploče te u vruću kremu umiješati bijelu čokoladu. Miješati dok se čokolada ne rastopi. Zatim dodajemo kokos. Promiješamo cijelu smjesu. Probamo kremu i po želji dodamo malo šećera u prahu. Smjesu stavljamo u frižider 15 minuta na hlađenje. Nakon toga od smjese radimo malene kuglice. U njih možemo ubaciti po želji badem. Te ih uvaljamo u kokos. Ja sam od ove smjese dobio nekih 30 do 40 komada kuglica. Ako vam se svidio video, možete me zapratiti. Hvala.